ja sam, evo imate tu jednu zanimljivu osobu koju ja igram u filmu. Ja sam majka ovog dječaka, ovo je moj filmski muž, ovo je moja filmska svekrva. Nalazimo se u jednoj vrlo zahtjevnoj i ne naročito ugodnoj obiteljskoj situaciji, a ovo su naši prirodni neprijatelji, susjedi iz kuće do. Ona živi u ulozi žene, majke i neviste i čini se kao da je osuđena žrtva za uvijek, a onda se nešto zanimljivo s tom osobom dogodi. Na setu je stvarno bilo lijepo. Ja znam da mi glumci onako često se te izjave tako izjavljuju, kao bilo je super, bilo je divno, bilo je, ali ovdje je stvarno bilo bez lažnih fraza. Zaista je bila jako, jako lijepa atmosfera na snimanju. Počeš i od mojih kolega glumaca, od tog mog blesavog malog sina. Umjesto da pred božićne blagdane sumanuto hodate po shopping centrima pokušavajući pronaći odgovarajući poklon za svoje najbliže, kupite karte za Garburu i stavite ih pod bor. Oj, ti da na kraj. Zašto? Zašto je crnac? Ma nije, vidiš, ovo je već kleći.